U vrijednoj znanstvenoj knjizi U potrazi za Višeslavovom krstionicom na njenom predstavljanju na sveučilištu u Zadru, autor dr. Ante Uglešić donosi niz znanstvenih činjenica u prilog i stručno dokazanoj tvrdnji da je porijeklo Višeslavove krstionice iz Nina. Locira je u nekadašnju Ninsku katedralu, današnju župnu crkvu Svetog Anselma u Ninu, odakle je u 18. stoljeću otuđena i odnesena u Veneciju. Višeslavova krstionica, koja je zaštitni znak Muzeja hrvatskih arheoloških spomenika, se konačno vratila u onaj normalan znanstveni kolosijek. Ova knjiga je sa obradom, sa logičkim slijedom, pristupačna je kako i vrhunskom stručnjaku, tako i studentu Filozofskog fakulteta. Ona će sljedećih desetljeća sigurno imati ključnu ulogu u proučavanju Hrvatske ranosrednjovjekovne države. Višeslavovu krstionicu, jedan od simbola hrvatskog nacionalnog i vjerskog identiteta, pratile su polemike o njenom porijeklu. Glavni prijepori su nastali činjenicom kada je došao podatak koji je pronađen pred 15 godina, da je krsni zdenac viđen 1749. u Veneciji i bio je ugrađen u dvorištu samostana na Đudeci. Međutim, to je samo jedan od razloga koji je velikim dijelom zavarao, bih tako rekao, istraživače. Ali isto tako, činjenica da nisu se znali rezultati arheoloških istraživanja koje smo imali 2001. godine, a također nisu bili svi povijesni izvori poznati. I radi toga sam se upustio i uzeo studijsku godinu da bih mogao ovaj rad napraviti. I došao sam do rezultata koji su, mislim, vrlo zanimljivi. Prvo od toga jest činjenica da se krsni zdenac ne može datirati u vrijeme 800-820. godine, da on nije rađen za nikakvo pokrštavanje Hrvata u smislu, ako ćemo govoriti o pokrštavanju naroda, nego pokrštavanju unutar prostora Ninske katedrale, jer je zapravo njegova glavna namjena kao velebnog, to je vrhunski rad, tada najboljih klesarskih radionica kod nas. Dakle, kao takav je napravljen za uspostavu Ninske katedrale, odnosno to je bilo u vrijeme konca 9. stoljeća i datirao sam ga na taj način preko povijesnih izvora, zatim tipološko-stilskom analizom i svim drugim u razdoblje 876. do 878. godine, to jest sve navodi na to da je Višeslav, kao vladar koji se spominje na njemu, sin kneza Domagoja i na taj način je upotpunjena genealogija hrvatskih narodnih vladara za cijelu drugu polovicu 9. stoljeća. Muzej hrvatskih arheoloških spomenika u Splitu je stao iza ovog projekta. Njegov entuzijazam očito putovao je u Italiju, bio muzej u Koreji, pregledao dokumentaciju koja se nalazi tamo, pa došao čak i do Franjevačkog samostana gdje se čuvala krstionica prije nego što se vratila u Hrvatsku, tako da je tu bilo dosta momenata uz ona istraživanja od 2001. godine koje je vodio ondašnji odsjek za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zadru i ta dokumentacija nije bila objavljena. Dakle, on je utvrdio gdje se nalazila krstionica, smjestio je u kontekst i na kraju je logično došlo i ovaj povijesni nastavak kad smo već sigurni da je ona ipak bila u Ninu, da se ipak nalazila u katedrali, da je ipak vezana za hrvatsku biskupiju. Nama je strašno važno bilo da je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske prepoznalo taj projekt i financiralo sve ovo. U svom istraživačkom radu dr. Uglešić prvi put donosi i učinjenu petrografsku analizu. Ta je analiza kamena pokazala da je zdenac izrađen od spolija s rimskog hrama. A da je to tako, navodi njegov ukras na prednjoj strani, to jest onaj procesioni križ ukrašen pleternom ornamentikom.